Opatijski boćarski klub ove godine slavi svoj 40. rođendan. I kao što je red, slavljeniku se dolazi s prigodnim darovima. Iako je svaki dar bio od srca, pa i najmanji, zasigurno je najljepši bio onaj grad Opatije koji je boćarskom klubu poklonio za 40. rođendan 4 staze. Za vas, boćarski klub Opatija, veliki i značajni dan. Realizirali smo vaše snove, evo, vodili ste 4 staze. To je važno. Diže se kvaliteta života, a mi smo ipak sportski grad. Ovako, hvala vam puno, hvala gradu Opatiji, gradonačelniku grada Opatija, gospodinu Dujmiću. Da bi se svi sjećali ovdje u Opatiji ovoga današnjega dana, u ime Boćarskog saveza, našemu predsjedniku Boćarskog kluba Opatija Zoranu, poklonit ćemo jednu plaketu sa današnjim datumom. Neka ga sjeća, neka Opatija ovdje osvaja puno bodova, neka te utakmice budu bolje, još bolje i da tradicija, ovako duga tradicija i ovako lijepo boćalište usred Opatije zaista doživi procvat i još lijepih trenutaka. Čestitam svima! Uspomene koje su vezane za ovo kultno mjesto jučer su navirale jedna za drugom. Čestitke na ovom jako lijepom objektu. Ja znam što govorim jer ja sam 76. pa do 81. bio član boćarskog kluba Lovran. Lovran je u ono vrijeme ušao i u prvu ligu. Na ovim boćalištima ovdje sam se zaista puno naigrao. Dobro se sjećam Joga koji je bio tu gore i mogu reći da je ovo zaista jedan lijepi sportski objekat i treba se zaista zahvaliti svima koji su pomogli da dobijete ovo što sada imate. Boćarskom klubu Opatija želim puno sreće, puno sportskih uspjeha i da jednog dana Boćarski klub Opatija zaigra u prvoj Hrvatskoj ligi. U ime reprezentacije Hrvatske i seniorske i juniorske lijepo vas pozdravljam i puno sreće.